Dobar dan vam, dobri ljudi. Ko još spava, nek se budi. Nek vam osmijeh s lica sija, jer je ova emisija blaga, puna dobrih želja. I nježnosti. I veselja. U bosječnom blistaruhu godi srcu oku uhu. A na valu pjesme jezdi prema betlehemskoj zvijezdi, što u svetu noć nas vodi kad se mali Isus rodi. Spare.